Za mene kao agronoma uvođenje novog fungicida Revistar Flex donosi višestruke prednosti, ali i više sigurnosti u davanju preporuka koje su proizvođačima oslonac pri odabiru i primjeni fungicida. Naravno, najveću prednost i korist Revistar Flex donosi upravo vama, proizvođačima. Zahvaljujući brzom, snažnom i dugotrajnom djelovanju fungicida Revistar Flex ostvarujete zdrav usjev, što je osnovni preduvjet za veći prinos, a time i sigurniji profit. Revistar Flex je fleksibilan i jednostavan za primjenu, što znači da lakše planirate zaštitu vaših usjeva. Sigurniji ste u nepovoljnijim vremenskim prilikama, jer Revistar Flex je postojan u kišnim uvjetima i djeluje odlično pri niskim temperaturama. Koristeći Revistar Flex od sada vam je dostupan bolji i snažniji alat za rad. Bolja učinkovitost i jednostavnija zaštita pružaju vam više vremena za organizaciju ostalih poslova na vašem gospodarstvu, ali i više vremena za vaše osobne interese i za druženje sa vašom obitelji. BASF. We create chemistry.